dječja kalendar i uvijek mjesto vašem u domu, na glavnom mjestu, u dnevnoj sobi i uredu, na najvidljivije mjesto. Što kažete ovo? Pa evo, kao što cijelo vrijeme ponavljamo, mi smo s navijačima, mi smo uz navijače, navijači su uz nas i to je ono što i ovim kalendarom želimo poručiti. Mislim da je ovo stvarno bila jedna dobra inicijativa. Svugdje gdje smo došli bili smo super dočekani, tako da igrači su oduševljeni s ovom idejom. Bilo je stvarno puno ljudi i stvarno odličan odaziv svih navijača Hajduka, a to što ste rekli, mislim, Hajduk je najveći hrvatski klub, tako da nije čudno. Oh, yeah.